Evo, kuhali smo i grah kao standardni grah u zimsko vrijeme. Stavili smo suhog mesa. Ovdje više ne ide ništa, samo ću izvaditi lovorov list. I stavit ću paradajz koji ja inače skuham. Svježi paradajz iz blendera, skuham sa strane, malo stavim šećera i soli. Evo, sad ćete vidjeti u nastavku. Ja dinstam meso mljeveno koje sam stavila malo masti i malo maslaca obavezno i to dinstam da zamiriši, naravno posolim i stavim malo papra. A ovdje sa strane, evo ovakav kuhani paradajz, svježi sad kuhani, posolim po šećerim i stavila sam i u grah i u mljeveno meso. Ma evo i mljeveno meso, kao tijesto bolonez, nije to tijesto bolonez, to je za mene mljeveno meso, eto, sa tijestom, sa pire, krompirom, ići ima to dva dana, samo je slika ovdje slaba, ne znam, loše sam snimila, pa se dobro ne vidi, i to sam kuhala, pa ide u pečnicu. Evo, danas smo pekli pečenje u pečnici, ovo je svinjetina. Evo, pravi se i rizi bizi. Ja vam to malo ovako začinim sa masti od pečenja. Palačinke su na redu. Evo ja pečem palačinke. Da li ste vi kad ovako punili palačinke? Meni je ovako super. Bolje nego samo sa orasima. Stavim džem po želji. Gore stavim malo oraha. I sad to smotajte kako želite. Ja to radim jednom rukom pa ne zamjerite. Ovdje u ćošku držim u mobitel. Eto, super bude. Evo, to bi bilo to. Ja sam to ovako posula sa orasima gore. Stavila džema. Meni je puno bolje nego samo sa orasima. Možete to napraviti i sa bademima i sa lešnjacima. A sa karameliziranim lešnjacima, sa kiselkastim pekmezom, to je nešto stvarno savršeno. Možete probati, vidjet će da je super. A ono što ste na početku vidjeli sliku samom i što ćete sad vidjeti poslije ovoga, to ću snimiti. To sam radila, nisam snimala nešto, ne vjerujem da iko je to nekada možda iz mog kraja pravio, to ću snimiti. Evo, samo sam stavila sliku, snimit ću tako samo, možda sa drugim nadjevom, filom ili kako već. Pa možete pogledati, ne znam kad ću stići, ali uglavnom to ću snimiti da ne bi neko pitao šta je to, a pošto toga nema još na kanalu. Eto, napravite ovo, super je, toliko od mene za danas, srdačan pozdrav od Duške.